A következő felszólaló Vuljanić asszony. Hvala, gospodine predsjedniče. Muljanić úr, bocsánat. U kojoj živimo već dulje vrijeme započela je, barem što se tiče manje razvijenih zemalja, još 90-ih godina ulaskom u klopku konzumerizma američkog stila. Virtualni financijski kapital kreirao je tu klopku. Kad je eksplodiralo, zemlje su ostale bez industrije, s bankama u neodređenom vlasništvu, dužne na sve strane zajedno s svojim građanima. Novih radnih mjesta nema i djeca, mladi ljudi odlaze tamo gdje ih ima. Odlaze ne pojedinačno nego masovno i nije to slučajno već namjerno. Rezultat je da je u 7 godina u Irskoj 188 000 manje Iraca, u 10 godina u Hrvatskoj 150 000 manje Hrvata, u 10 godina u Latviji 200 000 manje Latvijaca, u Španjolskoj svake godine 80 000 manje Španjolaca, u Portugalu svake godine 100 000 manje Portugalaca i tome slično. Pa kako to drugačije nazvati nego genetskom pljačkom? To nije mobilnost, to je otimanje najvrjednijeg, otimanje mladosti. I što će Europska unija oko toga poduzeti? Most Stier úré a szó.